Pomorsko je dobro. Vidjeli smo kako se menčuni mariniraju, kako se pakiraju, pa je vrijeme da završe u našem jelu. U našoj kuhinji Škmera napravili smo ovu lijepu roladu sa sušenom ribom, mariniranim menčunima i slanutkom, zarolali ju i spekli u pečnici i poslužili je zajedno sa malo svježih mariniranih menčuna, s malo poriluka i uživate u tome. Želim vam svako dobro jer pomorsko je dobro.